U organizaciji općine Bednja i turističke zajednice Trakošćan općina Bednja povodom međunarodnog praznika rada održana je manifestacija Prvi svibanjski izlet u Trakošćan. Biser kontinentalnog turizma svake godine, pa tako i ove, za sve svoje goste pripremio je bogat program koji je privukao veliki broj posjetitelja. Zadovoljstvo što je održana izrazio je i načelnik Damir Poljak, čestitavši svim građanima međunarodni praznik rada. Danas u Trakošćanu obilježavamo 1. maj tradicionalno. Nadam se da će nas lijepo vrijeme i danas poslužiti. Čestitam svim ljudima 1. maj, praznik rada. U današnjem događanju sudjeluju prvo kuburaši iz Kubure iz Višnjice, nakon toga kudovi iz područja općine Bednja, kud Josip Genc iz Bednje, kud Josip Jedva iz Vrbna i kud Cvetinski zvon sa gostima iz Republike Slovenije. Nadam se da će svi ovdje uživati koji danas dođu u Trakošćan. U ovom dijelu ispod dvorca nalaze se tradicionalni obrti sa svojom tradicionalnom ponudom domaćih izrada, domaćih proizvoda, dok se u vanjskom dijelu nalaze svi ostali izlagači i vjerujem da će kasnije uživati u kulturno-umjetničkom programu i kumovima koji će zabavljati do kasnih večernjih sati. Načelnik Poljak osvrnuo se i na nešto drugačije izdanje Trakošćanskog jezera koje je trenutno prazno. Naime, zahvaljujući Hrvatskim vodama i Vladi Republike Hrvatske, nakon više od 60 godina započeo je projekt izmuljivanja jezera, što će, naglašava Poljak, dodatno doprinijeti uređenju okoliša i čitavog kraja. Trakošćan možemo zahvaliti Hrvatskim vodama Vlade Republike Hrvatske da je krenulo izmuljenje jezera koje će još više doprinijeti uređenju okoliša, očuvanju kulturne baštine i biološke raznolikosti koju ovaj kraj ima i zaštićen je u Naturi 2000, tako da Trakošćan je bio i ostaće jedan od najljepših dvoraca u Republici Hrvatskoj, u svijetu, a i vjerujem kao destinacija da će privlačiti i dalje usprkos praznom jezeru turiste i sve one dobronamjernike koji uživaju u prirodnim ljepotama općine Bednja. Uz ponudu tradicijskih proizvoda, licitara, OPG-ova i udruga, za dobro raspoloženje pobrinuo se glazbeni sastav Kumovi. Nastupili su i kuburaši iz Višnjice, limena glazba iz Bednje, kudovi Josip Genc Bednja, Josip Jedvaj Vrbno i Cvetlinski zvon Cvetlin, ženski i pjevački zbor kulturno-umjetničkog društva Leskovec i vinska trta Zavrć. No nije samo na Trakošćanu bilo zabavno i interesantno. Međunarodni praznik rada proslavljen je i na varaždinskom izletištu Drava, prigodnim programom i podjelom graha za više tisuća posjetitelja. Proslavi je prisustvovao i predsjednik Republike Zoran Milanović. Nekad su sindikati išli kos na kos, željezo na željezo, na velike poslodavce, sad se to raspršilo. I sindikati vode neku vrstu hibridnog rata. Jer njihovi, neću reći neprijatelji, ali suparnici, a to su poslodavci, su raspršeni na puno više položaja. Teže je biti sindikalac danas, a radnik, odnosno radnik je onaj ko živi od plaće. Dakle, i službenik je radnik. Inflacija takve ljude najviše pogađa, najviše rastu cijene hrane i energenata, to u stvari jedino pravo raste i ljudi koji žive od plaće s tim se pokrivaju. Tako da je dosta zeznuta situacija, ne samo u Hrvatskoj, nego u Njemačkoj, ali to čak i u Francuskoj i u Americi, ali to ima manje veze sa radničkim pravima, a puno više veze sa geopolitikom i sistemskom globalnom politikom koja nas trenutno ždere. Mnogobrojnim okupljenim građanima čestitku je uputio gradonačelnik Neven Bosilj, koji je tom prilikom naglasio kako mu je drago što se Varaždinke i Varaždinci ponovno imaju priliku družiti na ovoj tradicionalno popularnoj lokaciji. Ja bih se zahvalio predsjedniku Republike Zoranu Milanoviću na njegovom dolasku, a prije svega na riječima koje je baš malo prije ovdje i vama rekao. Kad ste ga pitali zašto nije otišao u Maksim ili negdje drugdje, rekao je da je proslava 1. maja na Dravi u Varaždinu jedna od najvećih u Hrvatskoj i da je zato došao ovdje. I zaista, danas će ovdje profluktuirati više od 10.000 Varaždinaca i naših gostiju, tako da podijelit ćemo preko 7.000 porcija graha i obilježit ćemo na taj način međunarodni praznik rada. Problemi su danas veliki, prekarni rad prije svega. Znači, prekarni dolazi od latinske riječi precarius, nesiguran. Jako puno postoji radnika koji rade na određeno radno vrijeme, koji su prilično nesigurni u svoju budućnost i to su stvari da s jedne strane liberalni kapitalizam gura fleksibilnost i to je plot onda iz toga izašao taj prekarni rad, a s druge strane bi trebali sindikati, socijaldemokrati i ljevica se boriti
boriti za ono za što su se prije 136 godina u Chicagu borili ljudi zbog kojih danas slavimo 1. maj. Dakle, uvijek postoji sukob kapitala i rada. Ljevica se uvijek mora boriti da se više oporezuje kapital, a desnica se uvijek više bori da se, odnosno obrnuto ljevica, da se više oporezuje kapital, da radnicima bude što lakše. Zato smo mi u Varaždinu krenuli sa smanjivanjem prireza. To su mali koraci, ali ipak neki koraci sa 10 na 7,5. Druge godine će biti 5%. Zaposlili smo naše učiteljice na produženom boravku u svim osnovnim školama, u svih 9 osnovnih škola na neodređeno vrijeme. Njima bi inače sad u 6. mjesecu istekao ugovor o radu 1.9. neće. Dakle, jesu to mali koraci, ali su u pravome smjeru. Organizatori proslave, grad Varaždin i turistička zajednica grada Varaždina pripremili su program u kojem su sudjelovali kuburaši iz Maruševca, gradski puhački orkestar Hrvatskih željeznica, mali bubnjari i pjevači Mali Slavuji iz društva Naša djeca, varaždinske mažoretkinje, te tamburaši, pjevači i plesači Centra tradicijske kulture. Podijeljeno je ukupno 7000 porcija graha s kobasicama. Varaždinska građanska garda, popularni purgari, za ovu su priliku pripremili popularni varaždinski top, iz kojeg je prvi počasni hitac ispalio Zoran Milanović, predsjednik Republike Hrvatske. Čast opaljenja počasnih hitaca tom prigodom pripala je također i Predragu Matiću, zastupniku u Europskom parlamentu, te Barbari Antolić, zastupnici u Hrvatskom saboru.